U ovoj temi nastavljamo razgovarati sa Vlatkom Cvrtilom, stručnjakom za geopolitiku. Gospodine Cvrtilo, dobro večer, dobrodošli u Direkt. Dobro večer. Evo, vidjeli ste priču. Predsjednik, premijer opet se javno prepucavaju, čak i u ovoj, možemo slobodno reći, situaciji bez presedana, nezapamćena krizna situacija. Kako sve to utječe na nacionalnu sigurnost, a kako utječe možda na sliku Hrvatske prema NATO-u partnerima na koje se svi toliko pozivaju? Pa nije ovo prvi puta. Dakle, mi imamo tu jednu povijest, recimo to tako, oprečnih stavova o brojnim pitanjima političkim, a sada vidimo da imamo oprečne stave i o nekim pitanjima koje su vezane uz nacionalnu sigurnost. Jasno je da to utječe na nekakvu sliku Hrvatske u inozemstvu, jer ipak se očekuje da u određenim situacijama, pogotovo koje možemo nazvati kriznima, postoji suglasje između onih koji su nositelji državne vlasti, u našem slučaju, dakle, predsjednika i premijera, odnosno vlade. Ustav je postavio da oni imaju podijeljene odgovornosti u obrambenoj, vanjskoj sigurnosnoj politici. Upravo zbog ovakvih stvari. A tu se najmanje slažu, nažalost. Da, idemo malo o ovoj situaciji sa preletima. Je li bilo više koristi ili više štete u jučerašnjim preletima Rafala nad Zagrebom? A teško je govoriti o štetama i koristima. Dakle, ovo je bila je vježba. Dakle, vježba koja se uobičajeno ne odigrava iznad velikih naseljenih mjesta. Ona se odigrava i negdje drugdje. Ali očito je to i simbolički htjelo se pokazati da tu sad postoji podrška saveznika, a sad vi ako letite oko Jabuke i Palagruže, kao što je rekao premijer u vašem prilogu, onda to niko ne vidi. Ali ako letite iznad grada koji ima skoro milijon stanovnika, pa sa okolicom malo još više, onda to svako vidi. Dakle, ovo je simbolički na određeni način i možda je trebalo razmisliti da to ne bude preleta preko velikog grada na ovakav način kao što se odigra. Kažete ipak, znači, neka politička gesta i možda poruka, ali je li to zapravo samo onda na razini geste ili stvarne poruke da će sljedeći put, ako dođe do nekakve prijeteće situacije u hrvatskom zračnom prostoru, da će partner iz NATO-a zaista stati uz Hrvatsko ratno zrakoplovstvo? Činjenica je da mi u ovom trenutku nemamo sposobnosti za čuvanje našeg zračnog prostora, nemamo protuzračnu obranu, nemamo dovoljan broj zrakoplova koji bi mogli te zadaće obavljati i noću i nemamo proturaketnu obranu. Prema tome moramo se osloniti na saveznike. Ovo je jedna simbolična gesta, ali u tijeku su pregovori, sad ozbiljni pregovori, dakle da neka od država članica NATO, vjerojatno će to biti Mađarska, da u međuvremenu sa svojim kapacitetima osigurava naš zračni prostor. A kako komentirate predsjednikov jučerašnji potez, dakle zabranu vojnih letova nad Zagrebom, uznemiravanje građana, on kaže? Mislim da je to bilo ishitreno. Dakle, u svakom slučaju, ono što smo rekli na početku, komunikacija između ministarstva obrane i predsjednika, mi znamo da je narušena, dakle ministra obrane i predsjednika, i vjerojatno u toj komunikaciji izostaju određene informacije koje bi bile jako bitne za donošenje određenih odluka. Dakle, sad smo zapravo od jedne ovako simboličke geste došli do toga da opet imamo neku vrstu političke krize. 6 dana od pada ovog drona i dalje ne znamo gotovo ništa. Premijer pokazuje neke fotografije koje kao dokazuju da je bio opremljen eksplozivom. Predsjednik se ne želi izjasniti dok traje istraga, a evo ministar obrane i večeras na RTL govori o aviobombi, odnosno o bombi od 120 kg. Pa to je zapravo nešto što u komunikacijskom smislu je stvorilo jako puno pitanja. Dakle, u ovakvoj situaciji vi morate djelovati komunikacijski da umanjite dvojbe koje postoje. Dakle, s jedne strane imate ministarstvo obrane koje tvrdi da je bila bomba, mada ne postoje tragovi eksplozije, a s druge strane niz stručnjaka tvrdi da to nije bila bomba, odnosno govori o tome koji su tragovi eksploziva. I sada zapravo u javnosti ste imali na početku kad je pala bespotrebna letjelica, dakle nije ništa opasno. Drugi dan imate tragove eksploziva, a treći dan već imate bombu. Bez ikakvih posebnih dokaza. Dakle, slike koje smo mi vidjeli i sve ono što smo mogli slušati kroz medije, ne postoje dokazi stvarno, i kad pogledate onaj krater je ipak drugačiji kad bi eksplodirala bomba. Ali mislim da su stručnjaci rekli dosta o tome. E sad, to je zbunjujuće. Imate ministarstvo obrane koje zapravo bi bilo trebalo biti najvjerodostojnije u toj cijeloj priči, a ispalo je najmanje vjerodostojno. Da, realno NATO je ovu situaciju malo prespavao. 3 članice NATO-a, to je u trećoj, se dron srušio nakon što je preletio 2. Koliki je udarac ovo za savez, odnosno ta činjenica da 2 članice NATO-a, 3. uopće nisu dojavile, gledajte, prema vama leti nekakav nepoznati objekt, bespilotna letjelica koja na kraju, eto, padne usred glavnog grada?
Hvala Bogu, stvarno hvala Bogu da nije bilo posljedica. Ovo je ozbiljan incident za NATO. Dakle, preletio je dvije države, uletio u treću, nešto se vidjelo, neko je nešto vidio, procijenio da to nije opasno. Mađarska je očito imala najduži period od 40 i nešto minuta preleta preko toga i dakle, to je bila njezina zadaća. Ali ne samo Mađarska, nego taj cijeli sustav koji je integriran na razini NATO-a je očito zakazao. Nije bez veze danas premijer sletio u Španjolsku upravo u tu vojnu bazu i koja je nadležna za kontroliranje i hrvatskog neba. Tako, i vjerojatno je postavio određena pitanja, dobio vjerojatno i određene odgovore. Mogli smo čuti ministra obrane Slovenije koji je rekao očito moramo promijeniti neke procedure, to ne funkcionira kako je do sad funkcioniralo, treba podići cijelu priču na višu razinu, cijeli sustav na višu razinu i sad više nema možda je nešto što leti, nego sve što se prikaže na radarskom prikazu apsolutno mora se reagirati. Gospodine Cvrtila, hvala vam za sad, nastavit ćemo ovaj razgovor, idemo prvo po vijesti iz Ukrajine. Ovu situaciju u Ukrajini nastavljamo analizirati s našim gostom. Gospodin Cvrtila, što zaključujete evo iz ove aktualne karte koju smo upravo vidjeli? Pa možemo vidjeti da se zapravo ono u strateškom smislu, dakle stvaranje određenog vojnog utjecaja u prostoru, da Rusija očito napreduje prema onim pravcima koje je odredila, odnosno onim ciljevima, napreduje puno sporije nego što su očekivali i to je nekakvo trenutno obilježe rata. Dakle, to usporavanje je zahtijevalo i kod njih određeno pregrupiranje snaga i onda su i primijenili ovu taktiku zapravo napada na civilne ciljeve, što naravno izaziva određeni strah i polučuje određene rezultate. Upravo to sam vas htio pitati. Znači li to da je Putin što sve nervozniji, zato jer mu sve ne ide po planu, pa udara i po civilima? Ali mislim, on nije naravno, iz naše govore je vidljivo da je po prvi puta progovorio o posljedicama ekonomskih sankcija i zapravo zamijenio je dosta teza u svom govoru u odnosu na ono što bi Zapad trebao ili želio učiniti prema Rusiji. Ja mislim da on izravno ne govori ono što bi trebalo raditi na samom terenu. To su prije svega vojni zapovjednici i oni kad imate u nekakvoj vojnoj situaciji nešto što ne ide u vašu korist, vi mijenjate naprosto se prilagođavate da bi nastavili ostvarivati svoje ciljeve. Tako da ovo je dio nekakve vojne doktrine Rusije koja se ona na kraju krajeva pokazala i u Siriji kada su Istočnu Gutu i Alep kada su napadali, zapravo su ga sravnili, jedan i drugi grad sravnili sa zemljom. Neselektivno. Neselektivno, to sada isto tako rade. Treba vjerovati da će prije se pregovorima nešto postići nego da dođemo u situaciju da stvarno neki grad, a evo sad je Mariupol jedan od tih gradova koji zapravo polako doživljava onu sudbinu koju mi ovdje jako dobro sjećamo i sjećamo se Vukovara. Nažalost, slike su iste. Iznenađuje li vas za sad otpor koji pružaju Ukrajinci još uvijek? Pa to je nešto što naravno ni Rusi nisu očekivali, ali mislim da ni Zapad nije toliko očekivao da će taj otpor biti na takav način. Međutim, kad stavimo u odnos broj snaga koji su napali Ukrajinu i broj branitelja na ukrajinskoj strani, onda je bilo već i ranije očito da se neće tako brzo događati ti vojni prodori kao što su vjerojatno planirani. Jer vi da bi napali jednu zemlju morate najmanje pet puta više vojnika imati nego što ste stvarno imali. Očito su se i oni ili su precijenili obavešteno, krivo procijenili situaciju u Ukrajini, ukrajinski vojsci i nisu očekivali takav tip otpora. To sve očito pokazuje da oni moraju neke ciljeve promijeniti, a sad ovo što je danas pojavilo se ovih 15 točaka i upravo je to Kremlj objavio, očito se neke stvari mijenjaju i u nekakvim perspektivama, jer ako se nastavi dalje taj rat, iscrpljujući rat, dakle on će imati sve više posljedice u samoj Rusiji. A neizvjesno je kako će sve skupa završiti. Dakle, bolje u ovom trenutku završiti, pa nešto proglasiti kao svoju pobjed. Upravo o tom nacrtu tog mirovnog plana od 15 točaka, što bi po vama bio nekav minimum na koji bi Putin tu pristao? Ili mislite da baš želi osvojiti sve što je zacrtao? Očito to više nije plan. Ono što su oni, naravno, i što je on na početku rekao, on je malo reterirao. On je rekao denacifikacija, demilitarizacija. Dakle, to su bili ključni. Onda sad denacifikaciju više niko ne spominje. Demilitarizacija, odnosno sad više ni to. Demilitarizacija znači da ste porazili vojsku i potpuno razoružali. Dakle, sada se govori o tome da ne bi bila strane vojne baze, da bi bila naoružana određenim oružjima koje ne bi bila prijeteća Rusije i tako dalje. Dakle, ovo što su oni sad tamo stavili je zapravo njihova polazna pozicija, s time da se ne spominje naravno Krim. Krim su rekli, on je naš, mi ga ne želimo o tome pregovarati. Nije ni predmet pregovora, jasno. Sad, pitanje što će biti sa Donbasom i na koji način će se ići. Sad, ono što ukrajinska strana, naravno, već su naglasili da bi mogu prihvatiti, dakle, iz
izjavu o neutralnosti ili nešto što bi davalo jamstva da neće u sljedeći ne znam koliko godina mijenjati svoju vanjsku politiku u smislu priključenja nekakvim vojnim savezima. Dakle, vojna neutralnost u svakom slučaju. Hoće li to na kraju biti zaista izravni dogovor Putina i Zelenskog ili će to morati amenovati i Biden, odnosno Amerika? Pa mislim da je možda bolje u ovome trenutku da pregovaraju predsjednik Ukrajine i predsjednik Rusije. Nažalost, mi iz ovih naših prostora imamo primjere kada su Sjedinjene Američke Države nametnule mir sa modelom kriznog menadžmenta koji danas izaziva velike prijepore i zapravo je zaustavio rat, ali nije uspostavio trajni mir u toj državi. Tako da je bolje da njih dvojica razgovaraju nego da se miješa neko treći, a pogotovo ne Sjedinjene Američke Države. Od početka zapravo Volodimir Zelenski ima taj jedan prijedlog koji nikako da mu Amerika, odnosno zapadni saveznici, uvaže. On traži zatvaranje neba nad Ukrajinom. Biden kaže to bi uvuklo i Ameriku i ostale u rat. Treba li zatvoriti nebo nad Ukrajinom? Ali iz vojno-strateškog pogleda da, bilo bi dobro. To bi značajno pomoglo ukrajinskoj vojsci. Međutim, ako gledamo nekakve interese Zapada, to je točno da bi to izazvalo izravni sukob, odnosno izravno miješanje u taj sukob i ta granica se u ovom trenutku sigurno neće prijeći. Biden je nekoliko puta rekao, mi nećemo slati tamo američke vojnike, a siguran sam da nijedna europska država ne bi zagovarala tako nešto, jer onda se nakon toga se zna. Dakle, ide se u izravni sukob sa Rusijom, a na neki način svi očekuju da će ipak ukrajinska vojska odraditi taj dio i da će se nakon te ukrajinske pobjede ili nerešenog rezultata, ovisi kako će se interpretirati taj završetak rata, da će se onda ipak drugačije slagati karte u Europi bez nekakvog izravnog miješanja, jer izravno miješanje bi stvarno značilo širenje rata. A do tada im Biden šalje oko milijard dolara pomoći. Pa ova pomoć i vojna i svaka moguća pomoć i Evropska unija je podnijela i podnijeće veliki teret jer izbjeglice dolaze na teritoriju Evropske unije. Dakle, ona očito pomaže u ovom vojnom smislu i to je nešto što je sada ključna karta ili taj as u rukavu da se ukrajinskoj vojsci pomogne i da ona na terenu odradi ono što Zapad u ovom trenutku ne može odraditi jer bi onda ušao stvarno u proširenje sukoba, a to niko ne želi. Gospodine Crtil, hvala na gostovanju u Direktu. Molim.